Znaš li, pitat će te jednom, gdje se rađa svjetlo, a vječna je tama? Gdje izmjenjuju straže pakao i raj? U čija njedra slijevaju se vode plave, dok nimfa i prezren mjesec žeđ taže. Na čije dlanove planine svete dno polažu, datle su oslonac, a Zeusu tron grade. I gdje to život se rađa? Iz čega? I zbog čega? Gdje se dobro, a zašto zlo stvara? Gdje to anđeli umorni zaklon traže, dok sunce kišu u dugu pretače? Znaš li mjesto gdje ljudi rastu? Pitat će te jednom, što je njima sveto, a zašto prokleto? Tko im kolijevku ziba dok mir se uspokoji? Zašto dan prekida suton i koga zora iznova budi? Kamo vjetar lađe nosi kad more zašuti, a bura preko ruba svijeta horizont prelijeva? Gdje to zemlja životom diše i što je više voliš, to u tebi život jače klija? Gdje su trave u nebo zagledane i u zlatno sjeme izlijevane? Gdje to šume još pamte prošlo vrijeme? Još je čovjeku slatko na otoku plavom, sluti da ga plima stamena čeka, al ne mari i ne čuva oseku s pruda svog. I što ga manje ima, to ga više grabi i žicom gradi. Od zemlje sastavi se čovjek, a postao je gospodar. Zemlja da ti bude sluga, rob. Zaklon i dom davno ti dade, a u nasljeđe ostavit će ti možda samo grob. Zatvara se krug, matrica ide kraju. Sve su pjesme napisane, sve su priče ispričane. Bogovi opet prijete, vjetrovi rata svima smjer dijele. Sinovi Marsa opet nekom pogaču i trud kradu. Znaš li zašto Gea ranjena nastavlja put? Pitat će te jednom. Možda je to samo počasni krug. Ona sigurno nešto zna, ali taji. Ona sigurno nešto čeka, a nema kome reći. Čeka mudrace i istinu da se vrate, u kamenu kraj da objave. Znaš li za to mjesto? Pitat će te jednom, a ti posramljen i ponizan budi, jer živiš sad o tom malo prašine ostale u ruci, a majku zemlju i zelen dom kao Petar prešuti.